Izrasli smo na temeljima Domovinskog rata. Hrvatska vojska piše svoju povijest već 30 godina. Nametnuti rat početkom 90-ih uvjetovao je njezino stvaranje u iznimno teškim okolnostima. Hrvatska i svjetska javnost prvi su put 28. svibnja 1991. u Zagrebu na stadionu u Krančevićevoj ulici mogle vidjeti postrojbe Zbora narodne garde, koje su u svečanom postroju prisegnule pred prvim hrvatskim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. Otkad je svijeta i vijeka, svaka država morala imati svoju oružanu silu. Oružana sila je jedan od bitnih čimbenika za osiguranje suvereniteta, identiteta, opstojnosti države i naroda. Vi ste izašli iz krila hrvatskog naroda, vi ste začetak i buduće hrvatske vojske. Dio vojno-redarstvenih snaga dotad je već angažiran na zadaćama uspostave reda na Plitvicama, Pakracu, Glini, a osnivanjem ZNG-a stvaraju se vojne snage spremne krenuti u obranu napadnutih hrvatskih područja gdje god je to bilo potrebno. Jačajući u hodu, hrvatske oružane snage ostvaruju uspjehe u nizu akcija i vojnih operacija, od zapadne Slavonije i Maslenice do operacija Ljeto i zima, te su na posljedku 1995. vojno-redarstvenim operacijama Bljesak i Oluja pobjednički okončale rat na hrvatskim prostorima. Danas je sigurnost Hrvatske u našim rukama. Završetkom rata otvoreno je novo poglavlje stvaranja moderno opremljene, naoružane i vrhunski obučene vojske. Danas su nova tehnika i borbeni sustavi u svim granama hrvatske vojske. Kopnene snage opremljene su borbenim oklopnim vozilima Patria sa sofisticiranim daljinski upravljanim oružanim stanicama. Topništvo je ojačano moćnim pancerhaubicama. Zračni nadzor povećan je bezposadnim sustavima Orbiter. Mornaričke snage u uporabi imaju nove obalne ophodne brodove, a vatrena moć raketnih topovnjača ojačana je novom sposobnošću uporabe raketnih borbenih sustava RBS-15. Zračne snage opremljene su borbeno-izvidničkim helikopterima Kiowa Warrior, a borbene sposobnosti osnažene moćnim protuoklopnim raketama Hellfire. Vrhunske sposobnosti specijalnih snaga i mornaričko-desantnog pješaštva ispunjavaju ponosom i izazivaju poštovanje. U obučnim središtima, poput Središta za razvoj vođa Marko Babić, obučavaju se i izgrađuju vrhunski izdržljivi i sposobni vojnici i vojni vođe. Aktivno doprinosimo operacijama NATO-a i misijama UN-a i EU-a. Kao ravnopravna članica NATO-a, Republika Hrvatska i njezine oružane snage sustavno ulažu u zajedničke vrijednosti Saveza. Punih 17 godina pripadnici Hrvatske vojske sudjelovali su u Afganistanu zajedno sa svojim saveznicima i partnerima u operaciji ISAF i misiji Odlučna potpora. U NATO-voj operaciji potpore miru u Republici Kosovo Hrvatska vojska sudjeluje već 12 godina. Od ove godine u operaciji KFOR uz helikopterske posade sudjeluje i motorizirana satnija Hrvatske vojske. Hrvatski vojnici već nekoliko godina sudjeluju i u NATO-voj aktivnosti ojačane prednje prisutnosti u sustavu borbenih grupa u Republici Litvi i Poljskoj, gdje s vojnicima savezničkih vojski daju svoj doprinos sigurnosti i snazi Saveza na njegovim istočnim granicama. Hrvatska raketna topovnjača s posadom sudjelovala je u više navrata u NATO vođenoj operaciji Sea Guardian u Sredozemlju, pridonoseći zajedničkoj sigurnosti na moru. Doprinos sigurnosti Europske unije Hrvatska vojska daje i sudjelovanjem u operaciji Atalanta. U operaciji potpore miru Ujedinjenih naroda u Libanonu sudjelovala su 2 kontingenta hrvatskih vojnika, odrađujući brojne zahtjevne i odgovorne zadaće u operaciji UNIFIL. Hrvatski vojnici dali su značajan doprinos i u UN-ovoj misiji UNDOF na Golanskoj visoravni, u kojoj su sudjelovali 5 godina.
Danas pripadnici hrvatskih oružanih snaga sudjeluju u 10 međunarodnih mirovnih misija i operacija. Hrvatska vojska pomaže kada je najpotrebnije. Hrvatska vojska snaga je koja će među prvima priskočiti u pomoć stanovništvu i civilnim institucijama u prirodnim nepogodama ili katastrofama. Nezamjenjiva je njihova uloga u gašenju velikih šumskih požara, snježnim nepogodama, poplavama. Vojne snage s tehnikom priskočile su pomoći Zagrebu i Petrinji u razornim potresima, čisteći gradske ulice od ruševina i omogućujući da se život što prije normalizira. Sudjelovali su i u povijesnom skidanju tornja Zagrebačke katedrale, koji je prijetio urušavanjem, ali i u borbi protiv pandemije koronavirusa, osiguravajući svojim kapacitetima smještaj za potrebe bolnica i pacijenata. U potpunosti su opravdali svoju ulogu kao jedne od ključnih sastavnica sustava domovinske sigurnosti. Bogatu vojničku tradiciju prenosimo na mlade naraštaje. Mladi naraštaji hrvatskih vojnika baštine bogatu vojničku tradiciju hrvatskih branitelja i s ponosom pristupaju Hrvatskoj vojsci, prisežući joj na vjernost. Dočasnici i časnici svoja znanja usavršavaju na vojnim školama, težeći izvrsnosti. U tome je Hrvatsko vojno učilište Dr. Franjo Tuđman dokazano kao ključno, te prepoznato i u široj regiji. Mladi gardisti i gardistkinje s ponosom postaju pripadnici postrojbi sljednica naših proslavljenih ratnih gardijskih brigada. Povratkom u nekadašnje vojarne u Varaždinu, Puli, Pločama, Sinju i Vukovaru, Hrvatska vojska vratila se tamo gdje je oduvijek i bila, a standard života i rada vojnika podignut je na još višu razinu. Ponosni smo na svoje heroje, tradiciju i povijest. Naši ratni heroji i njihova djela uzor su i izvor našeg vojničkog nadahnuća, a mjesta stradanja hrvatskoga naroda mjesta su vječnog poštovanja i zahvalnosti. Očuvanje sjećanja na one koji su nas najviše zadužili svojim djelima trajna su naša obveza, a naša novija povijest ono što nikad ne smijemo prepustiti zaboravu. Ravnopravno surađujemo s partnerima i saveznicima. Hrvatska vojska neprestano podiže svoje vojne sposobnosti, provodeći brojne vojne vježbe s partnerima i saveznicima. Svoju 30. obljetnicu obilježavamo nizom nacionalnih i međunarodnih vježbi koje se ove godine provode pod zajedničkim nazivom Hrvatski bedem 1991-2021. U 5 nacionalnih vježbi Štit, Stabilnost, Sigurnost, Prstac i Barakuda, te 4 međunarodne vojne vježbe Immediate Response, Astral Night, Black Swan i Laufer, a potom i vježbi u kibernetičkom prostoru Cyber Midwest Croatia Kosovo Engagement. Hrvatska vojska pokazuje vlastite, ali i zajedničke sposobnosti djelovanja s našim saveznicima i partnerima u nacionalnoj i kolektivnoj obrani, doprinosu međunarodnoj sigurnosti, potpori civilnim institucijama na kopnu, moru, zraku i u kibernetičkom prostoru. U međunarodnoj vojnoj vježbi Immediate Response, koja se provodi u sklopu velike savezničke vježbe Defender Europe 21, rame uz rame, hrvatski vojnici sudjeluju s pripadnicima vojski Sjedinjenih Američkih Država, Slovenije i Velike Britanije, razvijajući interoperabilnost sa snagama NATO-a i partnerskih zemalja u provedbi zajedničkih zadaća. Danas, 30 godina poslije, Hrvatska vojska pouzdani je zaštitnik naše domovine i cijenjeni član Europske unije i NATO saveza.